Nakon gotovo 30 godina u Zagreb se ovo ljeto vraćaju studentske igre, a dio natjecanja održat će se i u Rijeci. Sudjelovat će više od 5000 mladih sportaša iz 30 europskih zemalja. Evo, 5 sekundi do kraja utakmice. S nenavršenih 18 godina košarkašica Danira Nakić sudjelovala je na Zagrebačkoj univerzijadi 1987. Osvojila je zlato. Bio je to početak njezine uspješne sportske karijere. I drugi put pogađa Danira Nakić. Atmosfera je u principu nešto što čega se i najviše sjećam, čega se najbolje sjećam, one emocije u zraku koja je vladala. Plivač Gordan Kožulj tada je imao 11 godina. 87. sam volontirao kao dječak na plivalištu na Mladosti. Mi smo bili ono, ekipa dečkića koji su nosili one košare kad se plivač pri utrke skine. Danas su i Danira i Gordan u organizaciji europskih sveučilišnih igara s istim ciljem. Ponijeti doma jednu pozitivnu emociju, ponijeti jedno lijepe uspomene koje će ih kasnije ponukati da se vrate ponovno. 1987. mijenjala se vizura Zagreba. Zahvaljujući univerzijadi gradili su se mnogobrojni sportski objekti, pa i među Zagrepčanima najpopularniji Jarun. Zato sada ne treba graditi, ali ih treba obnoviti. Treba te objekte nekako uskladiti sa ovim standardima predstojećih sveučilišnih europskih igara i mi trenutno izvodimo radove na 30 objekata. Najveći su projekti i u Zagrebu i u Rijeci obnova, odnosno gradnja studentskih domova. Zagrebački su obnovljeni, a uskoro završavaju i radovi u Riječkom kampusu. Ono što nam zadaje u ovom trenutku najviše briga je jedna opća sigurnosna situacija u Europi zbog kojeg mislim da upravo tom segmentu moramo posvetiti najviše pažnje. Ima puno izazova. Imamo jako puno partnera na koji se moramo osloniti i to nije uvijek jednostavno. Bilo da se govori o gradovima, sveučilištima, ministarstvu. Izazove trebaju rješavati brzo, jer do igara je još samo 80 dana. Sa mnom je u studiju Zrinko Čustonja, predsjednik organizacijskog odbora europskih sveučilišnih igara. Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik. Pripreme su u punom jeku, no postoji problemi, dio objekata nije gotov. Je li upitno održavanje igara? 80 dana je do igara i zaista u mnogim stvarima došli smo do zida i treba nam pomoć, moramo pogurati stvari, oni moraju ići brže. Neizvjestan je u ovom trenutku smještaj studenata, neizvjesne su i neke druge stvari poput nisu osigurani uvjeti još za nastup hrvatskih sportaša. Znamo da će nam doći više od 5000 stranih sportaša i studenata, ali ne znamo za hrvatske studente i sportaše. Situacija je takva da moramo brzo reagirati. Za hrvatske sportaše smještaj ili? Nije definiran do kraja ni smještaj. Oko smještaja ima više problema. Jedna razina je problema u Zagrebu, druga razina je problema u Rijeci. Ali ono što je važno, treba nam vjetar u leđa. Ovo je veliki strateški projekt i ja vjerujem da će se tako Republika Hrvatska zapravo i postaviti prema ovome. I sada nam treba, mi više ne možemo čekati, zapravo ne brojimo čekanje u tjednima, nego u danima i treba nam taj poguranac. Obratili ste se vladi, oni su reagirali, je li to dovoljno? Ponekad mi se čini da se doživljava da je ovo projekt, moj projekt, ili da je to projekt Hrvatskog akademskog sportskog saveza. Ovo je projekt Republike Hrvatske i zaista Republika Hrvatska mora, a to je izostalo u zadnjih nekoliko mjeseci, stati iza ovog projekta i reći ok, to je to, idemo, riješit ćemo stvari. Sada nam se čini da to treba. Pitanje je i sigurnosti, to je nacionalno pitanje, pitanje nacionalne sigurnosti. Mora se vrlo brzo na vladi oformiti i organizacijski odbor gdje su ljudi koji mogu donositi operativne odluke na svakom trenutku. I sada je krajnje vrijeme, mi više naprosto ne možemo čekati, moramo dobiti tu definitivnu potvrdu. Idemo u taj projekt da iz njega izvučemo ono što možemo izvući. 87. je svjetska univerzijada izgradila zaista grad Zagreb. To se možda i sada može očekivati vrlo dobra promidžba ako se dobro iskoristi. Hoće li se i ove studentske igre pamtiti kao i ta univerzijada 87. Mi ćemo dati sve od sebe da izvučemo sve potencijale. Ovo je zaista najveći sportski događaj u hrvatskoj povijesti. Doći će 5000 mladih ljudi iz čitave Europe sa 300 i više europskih sveučilišta. Doći će nam važni ljudi izvana, predsjednik Europske, odnosno povjerenik Europske komisije za sport i mlade je tu, predsjednik Američke koleđ asocijacije, sportske koleđ asocijacije Mark Emmert je tu. Ovo je veliki događaj i velika prilika da promoviramo i Zagreb i Rijeku i Hrvatsku u cjelini i hrvatski studentski sport i ono što Hrvatska može.
iskoristimo ono što imamo u rukama, napravimo taj još dodatni iskorak da iskoristimo zaista i turističke potencijale i promotivne potencijale i sve ono što se može od ovog događaja. Želimo vama, Zagrebu, Rijeci, cijeloj Hrvatskoj uspješne sveučilišne igre. Hvala na gostovanju u Dnevniku. Hvala vam. 87 filmova kratkog i srednjeg metra svih žanrova